Dobar dan, poštovani gledaoci radio televizije Gradiška. U nedjelju u Donjem Vakufu bit će obilježena slava hrama Uspenija Presvete Bogorodice. Kao što znate, mnogi prijeratni građani ove BH opštine danas žive na teritoriji grada Gradiška. Mnogi od njih svakako žive i u mnogim drugim republikama bivše Jugoslavije, ali svakako procentualno najveći broj je ovdje u Gradišci. Ipak oni iz godine u godinu sve brojniji ovog datuma posjećuju svoje rodno mjesto. Tako će biti i ove godine kada veliki broj građana Gradiške prisustvuje ovom molitvenom sabranju. Tim povodom u studiju Radio Televizije Gradiška pozdravit ću Slavka Mekinića, jednog od organizatora odlaska u Donji Vakuf. Gospodine Mekiniću, dobar dan i dobrodošli u studiju Radio Televizije Gradiška. Dobar dan vama i vašim gledaocima i slušaocima. Želim ovu prilikom da se zahvalim na pozivu. Hvala vama što ste izdvojili vrijeme za naše slušaoce i gledaoce. Znamo koliko još posla očekuje kad je u pitanju pripreme za nedjelju. Slavko, za početak recite nam nešto o tome otkud stanovnici baš iz Donjeg Vakufa da dođu u Gradišku, koliko ih je došlo prije nego što pređemo svakako na obilježavanje i na nedjelju. Kao što vam je poznato, život nije bio ni malo blag prema ljudima sa ovih prostora. Uvijek su bili prvi nekako u odbrani otadžbine, junački, podnosili sve nevolje i nedaće. A najveća teškoća koja može da zadesi čovjeka u životu jeste da mora da napusti svoje ognjište, svoj rodni grad, mjesto gdje je rastao, je stvarao porodicu. Nesretnim okolnostima veliki broj ljudi iz Donjeg Vakufa je svoj dom našao upravo ovdje u Gradišci. Određen broj predletnog stanovništva Donjeg Vakufa svoje življenje nastavio u Novome Sadu, Bijeljini, Bratuncu, Prijedoru, Banja Luci, Laktašma i sada ne brojam, znači uglavnom na prostoru Republike Srpske i prostoru Republike Srbije. U Donjem Vakufu prije rata je živjelo negdje oko 10-11 hiljada Srba, kojih danas možemo reći pa da i nema. Da li je to broj od 50, pitanje je veliko, svakim danom je to sve manje. To je uglavnom starije stanovništvo. U Gradišku je izbjeglo preko 5 hiljada prijeratnih stanovnika Donjeg Vakufa i našli svoj dom. Hvala građanima Gradiške koji su nas prihvatili u tome teškome vremenu, pružili ruku, otvorili svoja srca i primili ljude iz izbjegličke kolone. Ali to prateći vaš rad i ove odlaske u Donji Vakuf već koji traju skoro deceniju, čini mi se, Slavko, jedno vrijeme je izgledalo kao da više nema budućnosti za Srbe u Donjem Vakufu. Iako njih danas tamo brojčano nema, ipak to će naši gledalci kasnije moći pogledati, te bogomolje koje se, slava Bogu, obnavljaju u ovom mjestu, ipak su prilika i mjesto gdje Srbi, evo vidimo, organizovano dolaze. Šta je to urađeno kad su u pitanju pravoslavne bogomolje u Donjem Vakufu protekle eto 2-3 godine? Evo, Bogu hvala, počela je obnova, odnosno završena je glavnog hrama u Donjem Vakufu, u centru Donjeg Vakufa, odnosno posvećenog Uspenju Presvete Bogorodice. Prošle godine je izvršeno osvećenje tog hrama. Od 2016. godine je postavljanje novog sveštenika Miladina Samrđića. Otpočeli su radovi na obnovi, trajali su u tom nekom periodu od 5-6 godina. Crkva je obnovljena, presječena je vlaga u crkvi. Imali smo problem, normalno zbog vremena učinilo svoje. Postavljen je novi ikonostas, porodica Šandara iz Gradiške je darovala sa prijateljima iz Rusije ikonostas, promijenjena je stolarija, urađena fasada, odvodi riješeni, evo Bogu hvala, pa imamo obnovljen hram i kad prolazimo pored imamo šta i pokazati, iako nas je mali broj, kad odlazimo na godišnje odmore prolazimo i lijepo je stati, ući u crkvu ako je zapaliti svijeću i evo imamo priliku da vidimo kako izgledala ranije hram prije obnove, odnosno prije tih završnih radova oko hrama. Ali imamo priliku vidjeti i hram na Komaru, čini mi se, koji je bio u mnogo težem stanju od centralnih hrama. Jeste. Dosta, i on je sada veličanstven. U dosta gorem stanju je bio
urušen prilaz, zaraslo sve. Evo i vidite, imamo priliku sada da vidimo taj hram. Oštećenja koja je u unutrašnjosti, jeste na magistralnom putu prema opštini Travnik. Isto znači na mjestu jednom gdje se vidi, evo sad ćete imati priliku da pogledate kako je taj hram obnovljen. Nije još izvršeno osvećenje. 2020. je zvono zazvonilo ponovo sa toga hrama. To je neki znak da ipak Srbi sa tih prostora brinu o svojim svetinjama. I to je ono što svjedoči postojanju Srba na tome prostoru, da su Srbi nekada živjeli. Također smo počeli i, odnosno stanovnici, odnosno svi zajedno sa sveštenikom svojim, sa obnovom, uređenjem, odnosno uređenjem grobalja naših predaka, jer to je u stvari svjedok da su Srbi živjeli, jer ima ona rečenica, vidite, ako ništa ne pronađete, pronađite bar kosti predaka. Rekli ste, hram je svakako ima bogatu istoriju, nažalost, i burnu. Koje godine je sagrađen? Pa prvi hram je, ovu crkva je bila drvena 1877. Međutim, nesretnim okolnostima hram je izgorio. 1888. po blagoslovu vladike Đorđa Velimirovića, hram je ponovo su udareni temelji, sagrađen je novi hram u tom periodu. Dat je blagoslov. Pred na stogodišnjicu hrama je bila obnova ponovo. I evo, 30 godina poslije, odnosno sad 34, već 134, hram je zasijao u punom sjaju. I Slavko, da dođemo do nedjelje, do organizovanog odlaska. Od kada traju ipak ti organizovani odlasci? Srbi poreklom iz onih vakufa vrlo dobro znaju o čemu ja radim. Ipak to su kolone autobusa koje idu iz Gradiške za Donji Vakuf. Pa naravno, evo u proteklih 10 godina ima organizovan, bilo je i ranije normalno, ali u proteklih 10 godina ima organizovan prevoz i dobijamo podršku lokalne vlasti, gospodina gradonačelnika, gospodina Zorana Adžića, pomaže što se tiče prevoza i pomogao je obnovu hrama i ja se ovom prilikom zahvaljujem. Ove godine smo dobili pomoć od gradske uprave u finansiranju 4 autobusa. Jedan autobus, pošto ima dosta prijavljeni, jedan autobus je finansirao narodni poslanik Dane Malešević. Ja se ovom prilikom zahvaljujem gospodinu Maleševiću. Evo, pretpostavljamo da nema više slobodnih mjesta. Pa evo, sve je popunjeno, može se desiti da neko odustane. Imamo kontakte telefona ako još neko bude zainteresovan. Naravno da ćemo povesti da prisustvuju veličanstvenoj slavi hrama u nedjelju. A šta je programom predviđeno u nedjelju u Donji Vakuf? Program je predviđena sveta liturgija u 9:30, nakon toga trokratni ophod oko hrama, nakon toga osvećenje slavskog kolača i žita. Poslije je predviđena trpeza ljubavi koju je pripremio kum ove godine slave, gospodin Vladimir Janković, sa porodicom koji vuče korijene iz sela Blagaj. Rekli ste, govorili smo naravno i o samom hramu i o grobljima. Slavko, ovdje imamo jednu i brošuru koju ste vi donijeli. Postoje na svu sreću i pisani tragovi koji su također nastali, u stvari pisana djela koja su nastala o životu Srba u Donjem. Pa jeste, ovo je teolog Dario Drinić iz Gradiške priredio za 130 godina 2018. godine brošuru o istoriji hrama u Donjem Vakufu. Također imamo knjigu našeg Nedeljka Ninkovića Zdravice Srba Donjem Vakuf, Krsna slava i Zdravice Srba Donjem Vakufljana, koje je jedno značajno dijelo u kome se govori o životu i običajima Srba u Donjem Vakufu. I kroz tu knjigu učimo mlađe generacije kako da čuvamo, njegujemo svoju tradiciju, kulturu i običaje sa prostora odakle dolazimo. A koliko ste vi, poreklom iz Donjeg Vakufa, u saradnji sa drugim udruženjima iz, rekli ste, Novog Sada, Bijeljine, čini mi se da bude u Novom Sadu svake godine? Pa jeste, evo, predsjednik zavičajnog udruženja u Novom Sadu, gospodin Duško Ćutilo, svake godine organizuje, odnosno sa udruženje, zavičajno veče u Novom Sadu, gdje prisustvuju ljudi iz Gradiški u Novom Sadu. Također ove godine iz Novog Sada dolaze 2 autobusa, iz Bijeljine, koliko imam informacije, jedan autobus, znači očekujemo negdje oko
500 vjernika na samoj službi i trpezi ljubavi. A bude li Slavko na takvim okupljanjima mladih ljudi? Pa svjedoci smo da je nažalost sve manje mlađih ljudi na tim okupljanjima. Ja se nadam da ćemo kroz razgovore, kroz priču, kroz roditelji sa djecom da razgovaraju, da moramo očuvati uspomenu na ono gdje su naši preci nekada živjeli. To jeste, evo sad, imovina, ima dosta imovine još koja se vodi na Srbima. Ja se nadam da ćemo uspjeti to da dobar dio ostane. Naravno, hram je jedini svjedok tu i želim da mladi se okupljaju oko tog hrama bar jednom godišnje, da izdvojimo vremena, da posjetimo, da sretnemo, ne znam, prijatelje iz Novog Sada, iz Bijeljne, iz Bratunca. Čak imamo situacije gdje se neki ne vide po 10 godina i to su jako dirljivi susreta, emocije prorade. Stvarno sam ponosan što organizujem 10 godina. Drago mi je kad vidim da su ti ljudi zadovoljni, kad se vrate sa sjećanjima, emocijama, i čini me to srećnim i zadovoljnim. Da li bude ljudi iz Gradiške koji redovno odlaze, nisu porijeklom iz onih vakufa, oni su odavde mještani, ali imaju naviku da odlaze tamo sve? Pa evo, imamo priliku da iz Gradiške nekoliko ljudi ode da vidi kako Srbi iz Skopske doline obilježavaju svoju slavu. Ove godine čini mi se da ste imali predlog iz još jednog mjesta u centralnoj Bosni da i oni, na primjeru Donjeg Vakufa, također vrše okupljanje u svom mjestu. Pa evo, ove godine, što me raduje, ljudi koji su izbjegli iz Travnika su organizovali također prevoz. Mislim da je u pitanju osvećenje ikonostasa, obnovljen ikonostas crkva, isto stara negdje oko 100 godina. Evo, i ovom prilikom želim da se zahvalim gradonačelniku Gradiške, gospodinu Zoranu Adžiću. Pronašao je mogućnost financijskih sredstava da pomogne i ovim ljudima da otputuju u svoj zavičaj. Gospodine Mekinjiću, koliko znači to, spomenuli ste oca Miladina Samardžića, za one koji ne znaju, on je rođen u Donjem. Jeste. Nakon službe u Srbiji ponovo se vratio u svoje rodno mjesto. Pa jeste, otac Miladin je iz sela Oborci. I pripalo mu je, da kažem, ta čast da službuje u toj parohiji i njemu nije teško, kad ima i tih malobrojnih Srba, da ih posjeti, kad god je njima pomoć sveštenika, odnosno molitva potrebna, stoji im na raspolaganju i nekako posebno je emotivno vezan za taj kraj. Vi ste imali par godina, čini mi se, kad ste napustili svoj rodni kraj. Šta vas veže za Donji Vakuf? Pa evo, ja sam imao 5 godina kad sam u izbjegličkoj koloni sa majkom, bakom napustio zavičaj. To su neke ružne slike i sad evo već 10 godina, skoro svake godine na Veliku Gospojinu je pored toga, i kad su u određenim selima, odnosno u selu odakle je moj otac, obilježavanje prelijevanja grobova ili masla, kako mi to kažemo Srbi, poslije svake godine evo odlazim. Imao sam priliku, kad sam išao na godišnji odmor ove godine, da svoju kćerkicu koja ima godinu i pol dana, da vidi gdje je otac živio, gdje odakle je djed. Jeste emotivno. Ipak je 27 godina prošlo od tih nesretnih događaja. I sami ste rekli, stanovnici nekadašnjeg Donjeg Vakufa su integrisani danas i ravnopravni članovi ovdje našeg društva i građani Gradiške. Pa jeste, mnogi su ovdje nastavili svoj život, zasnovali porodice i kako ovdje, tako i u drugim sredinama u Republici Srpskoj.